Na dolasku mogli ste proteklih tjedana vidjeti nadstrešnice diljem grada. Evo danas možemo sa zadovoljstvom reći i predstaviti sustav dijeljenih bicikala koje će imati i grad Osijek, odnosno građani grada Osijeka. Govorimo o 50 električnih bicikala, 125 mehaničkih bicikala na 25 stanica na području grada Osijeka. Od tih 25 stanica 13 su sa solarnim panelima. Ono što je bitno za reći da na ovaj način grad Osijek postaje prvi grad u Hrvatskoj koji ima sustav dijeljenih električnih automobila i električnih bicikala. Samim time, osim rješavanja i prometnih gužvi i zagušenosti, rješavamo i problem onečišćenja zraka. Osim modernizacije tramvajske infrastrukture koju radimo zajedno sa našom firmom GPP-om, uskoro dolaze i novi autobusi i radimo pripremu za dolazak novih niskopodnih tramvaja. Samim time možemo reći i da kroz električne bicikle koji će biti na raspolaganjima građanima grada Osijeka i električne automobile što imamo jedini u Hrvatskoj, grad Osijek je definitivno predvodnik ne samo što se tiče javnog prijevoza. Korištenje je vrlo jednostavno, radi se registracija na aplikaciji kojom prilikom se unosi kreditna kartica i onda se bira način plaćanja. Znači građani će moći uzeti godišnju kartu koja je svega 200 kuna za cijelu godinu i neograničeni broj puta se može koristiti bicikl i to u razdoblju 30 minuta. Postojat će tjedne karte od 7 dana koje će biti 100 kuna, imat ćemo i karte od 5 kuna za 30 minuta za mehaničke bicikle, odnosno 10 kuna za električne bicikle.